Poštovani gledatelji, dobar večer. Ovo su vijesti Dubrovačke televizije. Za početak pogledajte pregled zbivanja. U gradu započeo drugi županijski investicijski forum. 1. prosinca Hrvati izlaze na novi referendum. Svečano promovirana peta generacija dubrovačkih magistara. Drugo izdanje županijskog investicijskog foruma okupilo je brojne investitore, ali ne i članove vlade. Investitori sa svih strana svijeta ponovno su stigli u Dubrovnik kako bi sudjelovali na drugom izdanju županijskog investicijskog foruma. Mi smo konstatirali na ovom forumu da 40-ak krupnih projekata je što u tijeku, a što u fazi pripremljenosti da mogu započeti praktično se realizirati. To je veliki uspjeh. Pa tako je u Dubrovačkom primorju projekt Tri sestrice već polagano krenuo s realizacijom. Već smo nekih 12 km unutar naše parcele probili, ali čisto 6 do 5 metara širine, dok puni profil i sva ostala infrastruktura od kanalizacije vode struje bi trebala krenuti već krajem godine. I golf park na Srđu uskoro bi trebao krenuti s gradnjom, no tu se sada čeka dolazak potrebne infrastrukture. Ovi forumi su dobra stvar, znači ja bih htio da ih je možda bilo prije 5 ili prije 6 godina, da se neke stvari onako dobro prodiskutiraju i javno, a možda i u nekim onako malo privatnim krugovima. Upravo zato ovaj forum iskoristili su i ulagači u projekt Fenestra, koji se treba graditi na Bosanci. Postavili smo nekoliko pitanja, od kojih je jedno i zašto je županija dopustila da ta zemlja bude građevinska, te zašto se protivi gradnji na njoj kada su i vladini i drugi odjeli odobrili i imaju pozitivan stav prema tome. No odgovor županije na njihove probleme još uvijek je ostao isti. Projekt na Bosanci ima problem, budući da UPU koji regulira to područje nije usuglašen s prostornim planom županije, prostornim planom grada i GUP-om grada Dubrovnika. I bez da se to usuglasi, naravno da nije moguće realizirati taj projekt. I dok tako birokratski problemi za sada koče ovaj projekt, situacije oko golfa na Srđu ili Tri sestrice ipak pokazuju kako je sve probleme moguće nadići i krenuti u realizaciju investicija od kojih bi koristi trebali imati svi, i investitori i lokalno stanovništvo. Stoga je prava šteta što na forum nije stigao niti jedan član vlade. Za sve one koji odabiru avioprijevoz za svoj put do metropole, provjerili smo u kojoj mjeri pomažu subvencije grada Dubrovnika. Autobus, avion ili auto, pitanje koje muči mnoge Dubrovčane koji planiraju odlazak u hrvatsku metropolu. Iako je za prvo potrebno više od 10 sati putovanja, a za dva potonja dublji džep, naša sugrađanka Lena Kramarić obrazložila je svoj izbor. Do prije 2 godine sam putovala isključivo autobusom, jer sam u zadnji čas odlučila da moram ići, tad mi se nije isplatilo kupovati karte i nije mi bilo problem provesti noć u autobusu i tako uštediti i dan prije i dan kasnije. A sada u zadnje 2 godine od kada imam dijete i kada idem u Zagreb, ona ide sa mnom, onda mi je lakše ići avionom i isto tako uvijek znam puno ranije kada idem pa mogu kupiti kartu jeftinije. Razlika u cijeni avionske u odnosu na autobusnu kartu duplo je veća, no od kada koristi subvenciju grada Dubrovnika, trošak putovanja u slučaju kupovine povratne karte manji je za 250 kuna, te tada njezina karta iznosi oko 800 kuna. Za tih 250 kuna, znači na povratnu kartu, nije neka velika lova, ali je dobra inicijativa i veseli. Istu priču potvrđuje i druga naša sugrađanka koja je došla u ured upravnog odjela za poduzetništvo, turizam i more ostvariti svoje pravo na subvenciju zrakoplovne karte. Do sada je tu mogućnost, znači, subvencioniranja zrakoplovne karte Zagreb, Dubrovnik i obratno iskoristilo 4035 naših sugrađana. Podnešeno je negdje ukupno oko 10.500 zahtjeva, za što je isplaćeno oko 1.311.000 kuna. Otkada je ovaj gradski projekt krenuo, odnosno od 1. siječnja do danas, njime se koristio značajan broj Dubrovčana. Pa karta mi izlaša negdje otprilike 1170 kuna, ali sad evo sa povratkom subvencije 250 izlaš tamo na nekih normalnih 800 i nešto kuna. Što ja moram reći, prihvatljivo. Ipak, valja naglasiti kako je subvencija ograničena i to na način da svaki sugrađanin u godini dana ima pravo tražiti subvenciju grada za 12 jednosmjernih i 6 povratnih karata.
Hrvati će 1. prosinca ponovno imati priliku reći svoje mišljenje na referendumu. Na ovom trećem državnom referendumu u povijesti Hrvatske građani i građanke s pravom glasa mogu se izjasniti jesu li za ili protiv uvrštavanja definicije braka kao zajednice muškarca i žene u Ustav Republike Hrvatske. Njegovo održavanje omogućuje Sabor gdje su za raspisivanje glas dala 104 zastupnika, 13 ih je bilo protiv, a 5 suzdržanih. Inače, ovo je prvi državni referendum koji se raspisuje temeljem prikupljenih potpisa građana. Dovoljan broj potpisa svojevremeno su uspjeli sakupiti sindikati u borbi protiv izmjena zakona o radu, ali taj referendum nikad nije održan. Ukoliko većina građana na referendumu odluči kako se brak treba definirati kao zajednicom muškarca i žene, takva odredba će direktno ući u Ustav. Područje oko Sona pogodio je danas umjeren potres. Prema izvješću Seizmološke službe Republike Hrvatske, nešto prije 14 sati, seizmografi su zabilježili potres epicentrom 15 km istočno od Sona. Njegova magnituda iznosila je 3,2 prema Richteru, intenzitet u epicentru 4 do 5 stupnjeva Merkalijeve ljestvice. Iako njegovi učinci nisu stigli do Dubrovnika, podrhtavanje se osjetilo na širem stonskom području. Još nema podataka o mogućoj materijalnoj šteti. Na kampusu Dubrovačkog sveučilišta upriličena je svečana promocija 5. generacije magistara. Ukupno 90 mladih studenata danas je završilo diplomske studije i tim povodom i službeno steklo naziv magistra struke. Oni sada odlaze u jedno novo poglavlje života i u godinama koje slijede naravno da će se suočavati sa novim problemima, a to su problemi realnog poslovnog okruženja. Ja sam uvjerena da će sigurno mnogi od njih ostvariti uspješne karijere. Isto tako da će opravdati naš trud i naše zalaganje, ali isto tako i u najboljem svjetlu predstavljati ne samo sveučilište, nego i grad Dubrovnik i Hrvatsku cjelinu. Među promoviranima našla se i naša kolegica Marta Vukadin, koja nije krila veliko uzbuđenje radi novog životnog koraka. Ponosna sam što sam dio Dubrovačke sveučilišne zajednice. Ujedno sam jako sretna što imam svoj posao u struci, radim na Dubrovačkoj televiziji, ali prvenstveno bih se htjela zahvaliti svojoj obitelji, prijateljima, profesorima, svojim kolegama, jer bez njih ovo ništa ne bi bilo moguće. Obitelj je svima danas bila najveća potpora, pa tako i našoj Marti. Danas smo ponosni roditelji i želimo joj daljnji uspjeh, neka korača životom uspjeha. Ponosna je i obitelj Tonija Besjedice, dobitnika rektorove nagrade za ostvaren izvanredan uspjeh. Pametan dečko je u svijemu uspješan, pa eto tako još jedan put dokazao da je na dodiplomskom ispitu i sad na konačnom magisterijskom ispitu sve ocjene dao sa 5.0. Pred Tonije tek sada dolazi iskušenja i obaveze u traženju posla. A sada, tražiti posao u struci i vidjeti što ćemo dalje. Planiram i dalje krenuti, ići na doktorat pa ćemo vidjeti. Bilo bi, želja je? Eto, moja želja je raditi na fakultetu ili predavati na fakultetu u budućnosti i doktorirati. To mi je sad cilj. Osim Tonija, diplomu summa cum laude dobio je magistar elektrotehnike i komunikacijske tehnologije u pomorstvu Nikola Marvučić, te magistra odnosa s javnostima Katarina Kostanić. Svima njima te ostalim diplomiranim magistrima čestitamo i želimo sretnu i uspješnu budućnost. Kakve su sve novosti u medicinskoj informatici i što donosi budućnost, može se saznati na simpoziju koji se ovih dana održava upravo u našem gradu. Medicinska informatika interdisciplinarno je područje koje obuhvaća sve postupke korištenja sa podacima u sustavu zdravstva. Ovo je već 11. okupljanje stručnjaka iz područja medicinske informatike, održava se svako 2 godine u trajanju od 3 dana. Najveća svrha ovih svih simpozija je u biti promoviranje tog elektronskog zdravstvenog zapisa, znači davanje važnosti informatike u medicini. A svrha informatike u medicini je da neke podatke pokaže na neki drugačiji način, to jeste da pacijent dobije što bolju njegu. Dubrovnik je općenito u cijeloj Hrvatskoj poznat kao jedna bolnica koja ima jako razvijen informacijski sustav, ima već više od 10 godina. Tako da, ali vrlo nam je važno da imamo međunarodnu konferenciju ovdje i da će se slike iz Dubrovnika poći u svijeta i da ćemo mi iz svijeta dobiti nekakvo iskustvo od gospodina Webera koji je tu. Jedna od značajnih točaka ovog simpozija jeste to što je jedan cijeli dan posvećen informatici u sestrinstvu.
To su i medicinski podaci, i radiološki podaci, i sustavi za podršku u odlučivanju i čitav niz drugih rješenja u zdravstvu koja se odnosi na proizvodnju, komunikaciju i informacija. Primjena informatičkog znanja u medicini danas je neupitna, a rezultati njene primjene prepoznatljive su u raznim medicinskim područjima. Cijeli dan u radu simpozija posvećen informatici u sestrinstvu. To je jedna grana koja se u Hrvatskoj počela razvijati prilično kasno, iako kongresi, međunarodni svjetski kongresi sestrinske informatike se već održavaju više od 30 godina, u Hrvatskoj to je još uvijek malo nepoznato područje. Cijeli smisao je da se podigne razina nekakve svijesti, znači da ne treba razgraničiti medicinu kao jednu struku, informatiku kao tehnološku struku, znači da kad se te dvije struke udruže da se može dobiti puno više nego kad se svaka gleda zasebno. Tako je ovaj simpozij dobra prilika da se Dubrovačku bolnicu afirmira u najboljem pogledu kako bi u budućnosti Dubrovnik bio domaćin ovakvih stručnih skupova. Debitanski CD mladog dubrovačkog benda Silente Lovac na čudeso u proteklom je tjednu bio najprodavaniji album u Hrvatskoj. Istodobno Silente je čak 2 tjedna prije koncertnog datuma rasprodao mali pogon Tvornice kulture, pa će se koncert u četvrtak 21. studenog održati u velikom pogonu kad će grupa premijerno ocirati cijeli novi materijal. Podsjetimo, album Lovac na čudeso u produkciji Nikše Bratoša slušateljima predstavlja 13 pjesama, vokalno snažnu prodornu glazbu koja nakon samo jedne slušanje ostaje još dugo u uhu. Dubrovačka čudašica Ivana Šutalo i automobilist Ivan Pulić ostvarili su proteklih dana zapažene rezultate. Tim povodom ugostio ih je i gradonačelnik. Ivana Šutalo i Ivan Pulić svijetli su primjer ne samo u Dubrovniku, već i u cijeloj Hrvatskoj. Kako se može biti uspješan i u profesionalnom sportskom, a i u akademskom životu? Sport je najzdraviji način ponašanja svih, a pogotovo mladih ljudi. I sad vidimo da imamo dva sporta, judo i automobilizam, koji su različiti, ali gdje mladi ljudi stvaraju vrhunske rezultate. Ono što mene posebno veseli je što su oboje studenti. Isto uspješni studenti, znači nisu zaposleni niti tu akademsku karijeru, niti sportsku karijeru. Članica judo kluba Dubrovnik na svjetskom juniorskom prvenstvu održanom u Ljubljani osvojila je ekipnu brončanu medalju. 5. mjesto na svjetskom je kupru u Hrvatskoj. A svoje umijeće u sposobnosti Šutalo će imati priliku ubrzo pokazati i na predstojećem europskom prvenstvu do 23 godine u Bugarskoj. To europsko prvenstvo, to su duše stariji od mene i to po jedno 4-5 godina, pa ćemo sad vidjeti. Svi se nadaju medalji, a ja nisam baš sigurna u to. Ivan Pulić je osvojio 7. mjesto u ukupnom poretku te 4. u konkurenciji juniora u utrkama Europa Clio Kupa, no sezonu je završio pobjedom u Španjolskoj. Čekali smo ovaj trenutak, previše smo ga čekali, evo. Dočekali smo ga i uspio sam pobijediti, to dokaza i obitelji i timu i svakome koje vjeruje u mene da mogu. A uspjesi Pulića ne ovise samo od njegove spremnosti i utreniranosti, jer većim dijelom njegovi nastupi u Europi ovise od financijskoj konstrukciji. Ono što ja mogu kao vozač, definitivno me čeka jedna dobra budućnost sljedeće godine u tom kupu. S obzirom da je Ivanov otac proslavljeni automobilist Niko Pulić, sa sigurnošću se može reći da ima od koga učiti i naučiti. Pa ako nastavi ovako, pred njim stoji svjetla i uspješna automobilistička karijera. Mislim, pobijediti je ipak drukčije ili voziti se u sredini poretka. Cijelu sezonu sam imao taj peh što sam imao loš automobil, odnosno pola sekunde spori automobil i jednostavno nisam mogao na kvalifikacijama se plasirati u top 5 ili 6 gdje bih mogao napadati vrh. A na uspjehe Šutalo i Pulić, kao i na sve ostale sportaše, Dubrovnik je zasigurno ponosan, jer svojim nastupima i medaljama pokazuju kako nismo samo kulturni centar, već postajemo i prava sportska meka. Sutra nas očekuje postupan porast na oblake sa zapada, a zatim kiša te moguća i grmljavina. Puhat će umjereno do jako jugo i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 19, a najviša dnevna između 18 i 23 stupnja Celzijeva. Bile su tu još jedne vijesti Dubrovačke televizije. Osim novostima možete pročitati i na našem portalu dutv.hr. Lijep pozdrav!